da mnogima uopće nije namjera ići u Europski parlament. Kako to komentirate, je li to na neki način varanje birača? Nije to varanje birača, dakle mi smo u ovim europskim izborima zajedno s našim koalicijskim partnerima, suverenistima i Hrvatskom strankom prava, ali pozivamo i druge da se priključe, pokrenuli jednu europsku inicijativu iz jedne zemlje koja nije velika, neću nikad za Hrvatsku reći da je mala, krenula je inicijativa koja bi mogla znatno promijeniti Europsku uniju. Naime, tražimo da u temelje Europske unije, dakle u njene osnivačke ugovore, uđe kršćanska baština kao njen temelj. Tako su je zamišljali njeni oci osnivači, koji su svi bili osvjedočeni kršćani. Ali imamo mi sada situaciju da Richard Dawkins, koji je apostol novog ateizma, poručuje: osjećam se kulturološkim kršćaninom. Nisam vjernik, ali sam kulturološki kršćanin. Mi moramo shvatiti da naša civilizacija počiva na kršćanskim temeljima i kršćanskoj baštini. I multikulturalizam je mrtav. To treba jasno reći, mi se toga nećemo ustručavati. I ako želimo, s ljevice dolaze poruke, treba integrirati migrante. U što biste ih integrirali ako nemamo zajednički sustav vrijednosti? Što nas to kao društvo, što nas to kao Europu drži zajedno? Koje su to vrijednosti koje mi baštinimo? To je kršćanska bašta, to je svima jasno. Dakle, ona je upisana u našu kulturu. Čak kada bismo sve križeve s naših raskrižja maknuli, čak kada bismo sve crkve porušili, čak kada bismo ispraznili naše biblioteke, naše knjižnice, kršćanska baština je duboko upisana u kulturu našeg naroda, u kulturu svih evropskih naroda. I zašto se kandidiramo na ovim evropskim izborima? Pa upravo zato da bismo tu inicijativu izgurali, da bi bili glas tog pokreta koji je krenuo, koji će jačati. Mi smo ovdje krenuli u potpisivanje peticije, a cilj je krenuti sa evropskom inicijativom u 6 zemalja gdje je potrebno skupiti 1 milijun potpisa. A ja sam uvjeren u promjene u Europskom parlamentu, ojačat će sigurno ECR i tada će ova tema biti jedna od najvažnijih tema za budućnost Europe. Vraćamo kršćansku baštinu u temelje Europe, a upravo zato se kandidiramo. Ne da bi, ne znam, ja bio saborski zastupnik, evo kolega Klemenčić koji je, odnosno europski zastupnik, kolega Klemenčić je tu, nego da bi smo imali glas u Europskom parlamentu za ove vrijednosti. Ali ne samo za ove vrijednosti, nego i za ova pitanja. Dakle, istrage svega što je bilo oko COVID-a, znamo da i čelna osoba Europske komisije upetlja na ovaj skandal, da se kriju njene SMS poruke. Evo danas jedan dnevni list na svom portalu objavljuje da je i dr. Fauci u SAD-u u ogromnim problemima jer je u mailovima prikrivao stanje oko nastanka samog virusa, gdje se sve one koji su govorili da je virus nastao u laboratoriju su ih napadali, sad se pokazuje da je to očito bila istina, tako da to je razlog zašto smo se kandidirali na ovim europskim izborima. Ako vam građani daju povjerenje, biste li vi išli u Europski parlament? Dakle, o tom će odlučiti stranka. Ako budu smatrali da sam ja najadekvatniji, vidjet ćemo po broju preferencijalnih glasova, ali radije, ja osobno radije, biram ovu borbu ovdje u Hrvatskoj jer se bavim pitanjima više koji su antikorupcijske naravi. Ali vidjet ćemo što će prvo građani reći, a onda i sama stranka. Pa ja sam vam rekao, pa normalno, ja prije 5 godina nisam bio na listi Mosta za Europski parlament. Znate u koliko nam je pobjegao mandat? U 100 glasova. Da sam bio na toj listi, Most bi imao svoj u ovih proteklih 5 godina svoj glas u Europskom parlamentu, u borbi za ove vrijednosti, u borbi za istinu, za vrijeme ove epidemije koronavirusa, naš glas bi se čuo ne samo ovdje u Hrvatskom saboru, nego u Europskom parlamentu.